Pozdrav ljudi, dobrodošli na TechCode kanal, dobrodošli u novi video na našem kanalu. Danas ćemo imati review jednog uređaja, neće to biti ona klasična punokrvna recenzija, znate da takvih recenzija na našem kanalu još nema, ali svakako ćemo onako izvršiti jedan mali pogled na jedan uređaj koji se tiče snimanja zvuka. Unaprijedili smo prije nekoliko mjeseci naš video materijal ovako s ovim Canonom, a sada je vrijeme da se malo i zvuk poboljša. Pa eto, kada nam se uređaj našao pod rukom, zašto ga ne iskoristiti i ne pokazati i ne reći nešto o njemu, neko mišljenje. Ali prije toga želio bih da vam se zahvalim za 10.000 subscribera, najavili smo onaj live za nedjelju, ali nismo bili sigurni da li će se tih 10.000 ostvariti do nedjelje, ali eto, danas je petak i to je već ostvareno, što je zaista sjajno. Hvala vam mnogo, bez vaše podrške naravno ništa ne bi postigli i nadam se da ćemo u nekom još bržem vremenskom periodu dostići i 20.000 i 50 i 100 i tako dalje. Uglavnom, hvala vam na tome što nas vjerno pratite. I naravno, u nedjelju live u 12 časova, znači tačno u podne u nedjelju ćemo organizovati jedan live u kome ćemo komentarisati različite stvari, pričati o različitim stvarima, čitati vaše komentare, diskutovati, odgovarati na pitanja i tako dalje. Družit ćemo se nekih sati i po dva, što će biti zaista odlična stvar, bar se nadamo. Pa i da vidimo koliko tog gledalca možemo da prikupimo s ovih 10.000 na jednom live-u, pa možda i da češće ih organizujemo. Uglavnom, da mi pređemo na temu današnjeg videa. A tema današnjeg videa je ovaj uređaj koji ste sigurno na nekom od kanala već vidjeli. A u pitanju je mikrofon pod nazivom Zoom H1 Handy Recorder. Mikrofon, nećemo raditi naravno klasični unboxing, nego onako samo ćemo da pokažemo mikrofon i šta sve uz njega dobijate. Ovo je sam uređaj o kome ćemo pričati malo kasnije. Cijena uređaja je 90 evra, odmah ću vam to reći na početku, znači za naše standarde ne tako jeftin, ali svakako u tom cjenovnom rangu i u toj klasi odličan uređaj. Znači za ovu cijenu bolji zvuk sa nekog drugog uređaja mislim da ne možete dobiti. Uređaj je dizajniran u Japanu, znači u pitanju je japanska kompanija i to nam govori ovako dosta, jer znamo da su Japanci tate za tehnologiju, normalno. Uglavnom, odličan uređaj, to vam odmah mogu reći, a i vjerovatno ste već vidjeli kod nekog youtubera da je snimio i spomenuo ovaj mikrofon, ali stvarno sjajan uređaj. Uz sam uređaj ne dobijate faktički ništa, dobijate hrpetinu onih papira, user manuala i takvih stvari i dobijate ovaj adapter za microSD karticu. Da, naravno dobijate i samu microSD karticu uz uređaj od 2 GB, navodno klase 10, mada čini mi se da je malo pospora, ali nebitno. Kartica ko kartica, neću je sada vaditi, nalazi se ispod ovog pokrova koji se ovako otvara i tu je i sama kartica. Znači ne dobijate ni USB kabel, tako da preko ovog ulaza ne možete da prebacujete, da povežete sam uređaj i da prebacujete fajlove na računar, nego morate da koristite čitač kartica i ovaj adapter koji također dobijete. A sama kartica je neka no name, nije neki poseban proizvođač, tako ni da kvalitet nije neki naročit, ali bože moj, ipak fino od njih što su isporučili i karticu, ne viđa se to baš tako često. Šta još? Znači, adapter, uređaj, user manual za 90 evra. Ali nešto što bih ja preporučio je i poseban paket dodataka za ovaj mikrofon koji možete da također kupite za nekih možda 20 evra. Ali ono što dobijate u samom pakovanju su stvarno odlične stvari i mnogo mogu da vam olakšaju rad sa ovim mikrofonom. Prva od njih je ova futrolica, da tako kažem, sa ovom ovdje, kako bih je nazvao, vrpcom, povezom, kako god, narokvicom, koja se ovdje kači i koju možete onako da stavite na ruku i da obezbijedite da vaš mikrofon ne ispadne. U svakom slučaju, onako dosta solidno i kvalitetno izrađena i sigurno će da zaštiti vaš mikrofon, bilo da ga nosite u džepu ili ovako u ruci, nebitno, predstavljat će jako dobru zaštitu za sam uređaj. Dalje, šta dobijate uz mikrofon, to je ovaj adapter koji povezujete s USB kablom, koji također dobijate u tom posebnom pakovanju. Znači adapter za punjenje, ne morate uopšte da ako imate punjivu bateriju unutar mikrofona, poslije ćemo pokazati kakve idu, ako imate punjivu bateriju ne morate da je vadite i da koristite onaj punjač za njih, nego jednostavno da povežete direktno s mikrofonom i da bateriju napunite. U pitanju je najobičniji adapter, ništa posebno, naravno ovaj američki dio je u pitanju, ali naravno imate i tu adapter, pošto je iz Amerike stigao mikrofon, zato je u pitanju ovaj dio za američke ili te utičnice ili kako već. Uglavnom, ono, zavisi kakve baterije koristite. Kabel, običan USB kabel, onako solidne dužine, možda nekih 80 cm, za ove potrebe vam više realno i ne treba. Zatim dobijate tripod, onako najobičniji tripod, možete ih za par evra naći i ovako u nekakvim trgovinama ili na internetu, ali opet svakako solidna i dobra stvarčica onako za navrnuti na mikrofon. Ovdje imate onaj standardni navoj, znači jednostavno navrnete, postavite i normalno mnogo vam je lakše da radite, bez obzira da li se bavite YouTube-om, da li snimate podcaste, da li možda snimate nekakve intervjue i tako dalje i tako dalje. Također dobijate i ovaj držač koji također se navrće ovdje i koji je možda jedna od najkorisnijih stvari. Ne najkorisnija, ali jako korisna, jako možda tako ne djeluje. Zašto korisna? Pa zato što je mikrofon jako osjetljiv. Naročito ako malo morate više input level, odnosno samu tu osjetljivost, ako morate malo više da podignete, mikrofon će svako krckanje, svaki dodir na samo kućište će da se osjeti. Tako da je najbolje navrnuti ovaj držač te izbjeći svaki kontakt s mikrofonom i sigurno ćete dobiti i kvalitetniji zvuk. I posljednji dio koji dobijate u ovom dodatnom paketu, koji je onako dosta koristan za vaš Zoom H1, je i ovaj pop-up filter. On naravno ide gore, teško ga je sada staviti, to ću poslije da uradim kada vam budem pokazivao zvuk s mikrofona. Znači ovdje se navuče i jednostavno spriječit će sve one P, ovo sada što čujete P s ovim običnim mikrofonom, B i takve stvari, takve distorzije, to će da definitivno spriječi. Što se tiče vjetra, pa neće baš, naravno spriječit će uticaj samog vjetra, ali ne baš u tolikoj mjeri. Za takve stvari imate one posebne wind filtere, onako one čupave dodatke koji također idu na ovaj ovdje dio, ali su onako poprilično skupi. I eto ljudi, to su bili svi dodaci koji dolaze uz sam mikrofon. A sada hajde da se njemu posvetimo. Šta se to nalazi na Zoom H1 mikrofonu, šta sve može. Naravno, tu je najbitnija stvar, to su dva kondenzatorska mikrofona koji važe za, kondenzatorski mikrofoni važe za sigurno najkvalitetnije vrste mikrofona. Znači, odličan stereo zvuk mogu da snime, zatim sa lijeve strane tu se nalazi 3,5 mm ulaz za slušalice, što je također odlična stvar, jer možete onako live, uživo da pratite šta to mikrofon snima i šta se to čuje, te da podesite po potrebi možda samo osjetljivost mikrofona. Također osjetit ćete i ove nekakve distorzije i ono P koje sam spomenuo i koje je veliki problem. S prednje strane imate ovaj ekran sa LED pozadinskim osvjetljenjem, onako naranđasto, ali vidjet ćete poslije kada upalim, i naravno taster za recording, uključivanje i isključivanje samog snimanja. Da, zaboravio sam opet s lijeve strane da kažem, naravno tu je ulaz za microSD karticu i tastera 2 za pojačavanje i smanjivanje zvuka koji ćete čuti na slušalicama ili možda na ovom njegovom zvučniku koji je onako, pa ne baš sjajnog kvaliteta, bolje je mnogo je bolje to sa slušalicama odslušati ako već želite da provjerite kakav ste vi tu zvuk snimili, ali ono, u nekim slučajevima može naravno i on da pomogne. Znači to je podešavanje same jačine zvuka onog koji čujete. Sa desne strane tu se nalazi mnogo toga. Nalazi se naravno ovaj ulaz za USB koji možete koristiti za povezivanje s računarom ili za samo punjenje. Nalazi se taster za uključivanje mikrofona i taster za hold, to jeste da spriječite da pritisnete na neki bezveze taster onako držeći mikrofon u ruci, da pritisnete i da nešto pobrkate, ali vidjet ćete, pokazat ću vam poslije. Naravno tu je taster za brisanje. Također koristi se i za formatiranje kartice, taster za premotavanje, znači to su ova dva, ili za mijenjanje fajla koji želite da slušate, taster za pauzu, stopiranje, play naravno, markiranje, input level tastera 2 za smanjivanje i pojačavanje input levela od 0 do 100 i još jedan 3,5 mm ulaz, ovako simetrično postavljen u odnosu na ovaj za slušalice, na koji možete da povežete neki dodatni mikrofon, neku bubicu ili nešto slično, te da i sa tim vršite snimanje zvuka. S prednje strane sam također zaboravio da pomenem i ovu ovdje LED diodicu, LED lampicu, koja također obilježava, ali vidjet ćete poslije, obilježava da li mikrofon snima i taj pik, odnosno te, što rekoh, distorzije. Sa zadnje strane, tu je naravno ulaz za bateriju, koji se meni sada malo teže otvara. Ulaz, područje gdje se nalazi baterija, obična alkalna A2 baterija, koja može ovako da izdrži nekih 10-ak sati, tako da možda i nemate potrebe za nekim punjivim baterijama, ali svakako ako želite možete da kupite one nikl metal hibridne koje se pune, samo znači da budu 2A baterije. Onda naravno tu je i ovaj navoj koji se koristi, vidjeli ste sve, možete znači da navrnete onaj mali tripod držač, možete direktno da ga navrnete pomoću onog dodatka za DSLR, da ga navrnete na sam fotoaparat ili kameru, šta već, na neki veći tripod itd. I tu su ta tri tastera koja su onako možda najveća manjkavost ovog uređaja, bar po meni, jer sam uređaj je onako dosta, pa hajmo reći, kvalitetno izrađen. Ima tu neke plastike koja krcka, koja pucka. Plastika je onako matirana i imate osjećaj pod rukom da je u pitanju nekakav gornji sloj gume koji sprečava da uređaj isklizne lako iz ruke, ali ova ovdje tri tastera su onako nekako labava, imate osjećaj kao da će svakog trenutka da ispadnu, da otpadnu, da ne znam ni ja šta, ali svakako da to nije slučaj, Kada prevučete ovako preko njih osjećate, čujete to neko pucketanje i ono, nisu najkvalitetniji oni izrađeni, ali ostalo je stvarno zaista sjajno. Tu je low cut, znači opcija koja će smanjiti te distorzije, ta pucketanja, te ostale gluposti koje mogu da utiču na kvalitet vašeg audio zapisa. Tu je ova srednja koja, tačnije ovaj srednji taster, čim ćete podizanje prema gore uključiti auto level, tačnije da mikrofon sam određuje nivo, to jest osjetljivost samih mikrofona, i naravno opcija za mijenjanje iz WAV-a u MP3 format i obrnuto. Zavisi šta želite. Također bitna stvar je da ovaj mikrofon možete koristiti i kao mikrofon koji ćete povezati na vaš računar, i mi ćemo na primjer live da radimo u nedjelju sa njim. Znači mikrofon koji ćete povezati na računar i kojeg ćete koristiti za Skype, koristiti za nebitno, direktno da snimate na računar, da ne morate da prenosite fajlove, i to je također jako korisno, još plus ne trošite bateriju uz to sve. Uglavnom sada ćemo da, znači ovdje uključujete recording. Ja ću da sklonim sada ovaj mikrofon i sada sam blizu, udaljen sam možda nekih, pa ne znam, 40 cm od samog mikrofona. Input level je na, sad ćemo da vidimo, na 30, hajde povećat ćemo malo, samo malo, ovako povećat ćemo input level na možda nekih, pa ne znam, Znači ovo je bez ikakve obrade. Stavit ćemo na primjer na 60. Vjerovatno vi osjećate sada nekakva pucketanja ili nešto. Evo na 60 neka bude input level. Ako želite naravno više detalja, kako koristiti mikrofon, nekakve savjete, pišite nam ispod u komentarima i snimit ćemo još nekakav video. Uglavnom sada ćemo kratko samo da vidimo šta se tu još nalazi. Naravno ovo je ovdje mjerenje, odmah možete da vidite koliko je sam zvuk jak, kakav zvuk dopire do samog mikrofona. Ovdje je ovo crveno, ova LED diodica, lampica, ona je uvijek crvena kada je uključeno samo snimanje, a kada nije uključeno, onda će se ona zacrveniti samo kada ima tog pucketanja. Evo, na primjer, vidite kako ona treperi, naravno kada se snima, ona onda treperi kada imate nekakve ovakve slične promjene. Ovdje imate vrijeme koje vam je preostalo za samo snimanje, onda imate gore bitrate i samu vrstu zvučnog zapisa. Uglavnom, pokazao sam vam znači ovo samo snimanje, onda možete da prebacite pozada, rekao sam vam koji je taster, prebacite i onda snimate u MP3 formatu i pogledajte. Znači, u MP3 formatu pri nekih 320 kilobita po sekundi ćete moći da snimate 13 sati. Onda možete da mijenjate. Na primjer, imate bitrate od 48, zatim 56, 64, 128, 80 i tako dalje. I to će se vrijeme naravno i povećavati pošto će fajlovi biti manji. Onda ako opet vratimo na WAV format, tu imate frekvenciju i znači kiloherce i također bit. Pa onda imamo 9624, to je onako nekakav najkvalitetniji zvuk, hajmo reći, vidite samo 54 minuta možete još da snimite, pa zamislite onda kakav je kvalitet tih fajlova. Onda ako mijenjate dalje, također vrijeme se povećava i tako dalje. Uglavnom, ljudi moji, to bi bilo to. Rekao sam i više od osnovnog o ovom uređaju, topla preporuka za kupovinu, znači uz onaj dodatak oko nekih 110-120 evra ćete dati, zavisi gdje kupujete, za cijelo pakovanje mikrofona. Uglavnom, testirat ćemo ga u nedjelju u tom live-u, to će biti veliki test za ovaj mikrofon definitivno, vidjet ćemo kako ćete vi biti zadovoljni tada sa zvukom. Ako želite opet da vam pokažem neke ostale funkcije mikrofona, da vam pokažem kako formatirati karticu, kako ga povezati s računarom, instalirati drajvere i ostale stvari, onda pišite nam ispod u komentarima. Uglavnom, za sada imate toplu preporuku za ovaj mikrofon, nećete se pokajati ako ga kupite, bez obzira da li se bavite filmmakingom, da li ste youtuber ili šta god. Odličan mikrofon i trenutno u ovom cjenovnom rangu bolji uređaj ne možete sigurno da dobijete. To bi bilo to za današnji video. Još ću vam jednom napomenuti, live u nedjelju u 12 časova, znači u podne, nekih sat i po do 2 ćemo se družiti, odgovarati na vaša pitanja, pozdravljati vas, svašta nešto, komentarisati razne stvari. Čujemo se u nedjelju i to bi bilo to za današnji video, već se poprilično odužio. Čujemo se ljudi, pozdrav, čao!